Evo, evanđelje koje ćemo večeras razmatrati ima jednu svoju dugu i burnu, mogli bi reći, povijest, a to je jedna problematika sa ovim izvještajem da kroz prvo stoljeće nije uopće bio unutar pisma, a gotovo pet stoljeća nije bio uvršten u liturgiju. Ovo evanđelje se danas pripisuje svetom Ivanu, a neki kažu da ga je napisao Luka. Pa mi se nećemo tom problematikom baviti večeras. I kako jedan teolog kaže, kad bismo ovaj ulomak izuzeli iz Ivanova evanđelja i umetnuli ga nakon 38. retka 21. poglavlja Lukina evanđelja, točno bi se uklopio u taj kontekst. Zašto je trebalo toliko vremena da ovaj izvještaj, ovo evanđelje, bude uvršteno i u liturgiju i da uđe u kanon knjiga? I onda u 4. stoljeću sveti Augustin pokušava objasniti i kaže, zbog straha da ne bi ženama dopustili nekažnjenost nakon grijeha. Dakle, Ivan u 8. poglavu 1 do 11 kaže ovako: u ono vrijeme Isus se uputi na Maslinsku goru, uzoru, eto ga opet u hramu. Sad je narod hrlio k njemu, on sjede i stade poučavati. U tomu pismoznanci i farizeji dovedu neku ženu zatečenu u preljubu. Postave je u sredinu i kažu mu: učitelju, ova je žena zatečena u samom preljubu. U zakonu nam je Mojsije naredio takve kamenovati. Što ti na to kažeš? To govorahu samo da ga iskušaju, pa da ga mogu optužiti. Isus se sagne, pa stane prstom pisati po tlu. A kako su oni dalje navaljivali, on se uspravi i reče im: tko je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. I ponovno se sagnuši, nastavi pisati po zemlji. A kad oni to čuše, stadoše odlaziti jedan za drugim, počevši od starijih. Osta Isus sam i žena koja stajaše u sredini. Isus se uspravi i reče joj: ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? Ona reče: nitko, gospodine. Reče joj Isus: ni ja te ne osuđujem. Idi i od sad više nemoj griješiti. Već prva rečenica u ovom evanđelju otkriva nam puno toga u Isusu. Kaže: Isus se uputi na Maslinsku goru. Taj podatak upućuje na dvije stvari. Prva je, Isus se povlači u osamu, povlači se u molitvu, povlači se na samotno mjesto. I uvijek je to činio kad je prethodilo nešto važno. Sjetite se samo kad je birao apostole. Cijelu je noć proveo u molitvi prije toga. I druga uputa koja nam ovdje već govori kad je u pitanju povlačenje Isusa na Maslinsku goru, jeste da je blizu muka. Da je blizu preokret. Zašto? Zato što je tek pod kraj svog javnog djelovanja, kako nam evanđelja donose, Isus odlazio u Maslinski vrt. A na blizinu osude upućuje i pokušaj farizeja da ga iskušaju kako bi ga osudili, a to ćemo malo poslije pogledati u vezi toga. Druga rečenica kaže: u zoru, eto ga opet u hramu. Što nam ovo govori? Dakle, realno je moguće da je Isus cijelu noć proveo u Maslinskom vrtu u molitvi i da je gotovo iz Maslinskog vrta direktno išao u hram. Jer već je u zoru u hramu. Sav je narod hrlio k njemu, on sjede i stade poučavati. Isus sjedi i poučava. Ovo je važan detalj. Zašto? Zato što je u židovskoj praksi, kad je netko poučavao sjedeći, onda je ima nešto izrazito važno reći. I to toliko važno da je ta praksa ostala kod nas do dan danas. Kako mi kažemo za papu kad on proglašava neku istinu? Da je to rekao ex katedra. Odakle dolazi riječ katedrala? Zašto riječ katedrala? Zato što je tu katedra na kojoj stoluje biskup.
I u gradu može biti samo jedna katedrala, ne mogu biti dvije. Zato mi imamo konkatedralu Svetog Petra. A katedrala je Svetog Duje. Dakle, kad netko nastupa ex katedra, to je nešto izrazito važno što on želi reći. I ovdje Isus nešto vrlo važno govori. Dakle, daje pouku koja nije beznačajna. Ma, ništa nije njegovo beznačajno, da se razumimo. Ali ovdje evanđelist naglašava upravo to. Da on sjede i sjedeć poučava. Dakle, govorio je nešto jako važno. I sad oni dolaze i što pokušavaju? Pokušavaju od Isusa učitelja učiniti Isusa suca. Oni mu pokušavaju dati drugu ulogu. Možda važniju, možda snažniju, možda moćniju. Daju mu važnost da on je sad sudac. I sad je ovdje pitanje koje se odmah nama nameće da se malo preispitamo. Je li se tebi, brate i sestro, ikad dogodilo da ti je netko pokušao nametnuti ulogu koja nije tvoja? Da ti je pokušao reći što bi ti trebao činiti ili što bi ti mogao biti? Jesi li pristao na to? Jesi li prihvatio ulogu koju ti drugi nude? Ako jesi, onda se postavlja pitanje zašto? Zašto si prihvatio ulogu koju ti drugi daju? Moguće je da u tom prihvaćanju uloge koju mi drugi nudi leži najprije moja nesigurnost u ono u čemu jesam. Moguće je da u tome leži neprihvaćanje samoga sebe. Moguće je da leži kompleks manje vrijednosti. I puno toga je moguće da leži kao korijen da ja prihvatim ulogu koju mi netko nudi. Misleći kako ću time osloboditi se kompleksa manje vrijednosti. Kako ću na taj način izići možda iz onog problema u kojem se nalazim. I to je realno moguće. Međutim, što se događa? Kad tu ulogu prihvatim, onda nesigurnost postaje još veća. Onda se događa da se u mom srcu stvara rana. Da se razočaram u ljude. Da padnem u malodušje. I to korak po korak dovodi me do toga da kažem Bogu, dobro Bože, gdje si bio? Zašto me nisi zaštitio od toga? I polako, malo pomalo, u moje srce ulazi crv sumnje. I dovodi me do čega? Do nevjeri. A sve je počelo tako bezazleno. Samo da prihvatiš nešto što ti drugi nameću. Sjetite se da to nije prvi slučaj koji se sad događa. Što su radili Ivanu Krstitelju? Došli su i pitali ga, tko si ti? Jesi li ti Krist? Dakle, oni mu nude tko bi mogao biti. On kaže, nisam. Jesi li prorok? Nisam. Dakle, oni mu trajno nude tko bi to mogao biti. Zar to isto ne rade Ivan? Trajno nam neko drugi pokušava nametnuti da budemo ono što nismo. Jedna nas to odlači od onog što mi zapravo jesmo. Da mi spoznamo sebe u kojem odnosu? U odnosu prema Kristu. Ja trebam vidjeti tko sam ja. I koja je moja uloga? Gdje on mene hoće? A ne gdje me drugi hoće. I ovo su zamke u koje smo mi sigurno mnogo puta upali. Ne jedan put, nego sigurno više puta. I to onda u srcu nastaje ne mala rana, nego nastaje veliki problem i doslovno s vremenom čovjek postaje ruševan. I onda se postavlja pitanje, je li uopće moguće izići iz toga? Je li moguće prekinuti s tim i doći na svjetlo? Moguće je, i to Bogu hvala i našoj majici crkvi, koja u svojoj riznici ima razne alate i sredstva, lijekove i liječnike. I naravno ima glavnog liječnika. Glavni liječnik je Isus Krist. Tako. Liječnici koji rade u njegovoj crkvi, bolnici, su svećenici. Drugi Krist. Mi smo osoblje. I onda imate sakramente koji su kemoterapija. Imate unbound koji je sumamed. Imate razne lijekove koje su pobožnosti. Put križa, krunica, različite dijela milosrđa, pokora, post, milostinja. Sve su to lijekovi, sve su to sredstva koja nam pomažu da mi iziđemo iz tog našeg stanja i uđemo u svijet. No, idemo mi dalje učiti od Isusa.
Kažu oni njemu, učitelju, ova je žena zatečena u samom preljubu. U zakonu nam je Mojsije naredio takve kamenovati. Što ti na to kažeš? I sad, evanđelist dodaje jako važnu rečenicu. To govorahu samo da ga iskušaju pa da ga mogu optužiti. A Isus se sagne i prstom počne pisati po tlu. Prvo što primjećujemo, Isus ne prihvaća ulogu koju mu oni nude. I evo upute nama, niti nemoj to činiti. Oni mu nude ulogu da bude sudac, a ne učitelj. A što on čini? On njima daje tu ulogu. Evo vam, vi budite to što meni nudite. Vi budite sudci. A on ostaje učitelj. I to je fascinantno. To je divota kod Isusa. On ostaje učitelj. I kad odgovara na tu ulogu, i kad preuzima ulogu suca, jer zapravo jedino on može biti sudac, niko drugi od njih ne može niti biti sudac. Samo on to može. Ali ne prihvaća tu ulogu i kad je prihvaća, ostaje učitelj. To je divota. To samo Isus može. Zato smo pjevali to ime. To je veličanstvo. Drugo, Isus jako dobro zna tko je i zašto čini to što čini. Isus je siguran u svoj poziv i poslanje i ne trebaju mu drugi da mu nametaju različite uloge. Treće, i kad odgovara na njihovo pitanje, dakle na njihovo uporno navaljivanje, on ostaje učitelj. I ovo malo teksta ovdje je jako puno toga sadržano. Recimo, možete samo zamisliti, evo, na trenutak se sad pokušajte prenijeti u tu situaciju tamo. I pokušajte samo zamisliti atmosferu. Pa ja mislim da je se napetost nožem mogla rezati. Koliko je bila oštra. Ono, možete misliti, dovukli su ženu, bacili je na tlo i ono, drama. Drama totalna. Mislim, nama je teško sada uopće uživit se u tu situaciju, ali to mora da je vladala takva napetost među svima, da je to ono, to si mora osjećati na koži, kako se trnci te vataju, ali ne pozitivni, nego ono negativni, katastrofa. I u cijeloj toj situaciji samo jedan je miran. Svi su u nemiru, samo jedan je miran, Isus Krist. I gledajte, sačinjeni su. Mir jednoga razara kompletan nemir svih. I to je nevjerojatno. I to je još jedna uputa nama. Ako se pitaš kako nasljedovati Isusa Krista, evo kako. Tamo gdje je toliki nemir i gdje nema druge mogućnosti da se postaviš, ti budi miran. Naravno, teško ti je. Ali onda se sjeti ove scene i kaže, Isuse, daj mi svoj mir. I vidjet ćeš kako taj mir tebe jednoga, beznačajnog, nikakvog, ali koji Kristov mir ulazi u tebe, razara kompletan nemir. I unosi mir. Je li vam se nekad dogodilo da vam je neko rekao da se u vašem prisustvu osjećaju ugodno? Da osjećaju neki mir? Da osjećaju neku blagost? Ne moraš ništa govoriti, ali samo kad si tu nekako osjeća mir. To je mir Kristov, to nije naš, to nije vaš. To je njegov. A što to znači? To znači da je moguće da smo ja i ti nositelji tog mira. I to je radosna vijest. Znači, mi možemo biti nositelji mira koji je Isus Krist. I donosi ga drugima bez riječi. Znate kad je sveti Franjo poveo braću da propovijedaju? I onda je cijeli dan su hodali bez jedne riječi da su ikom ništa rekli. I sad se vratili nazad, oni napali Franju. Pa jesmo se napropovijedali. Pa govori Franjo, pa kako? Pa cijeli dan smo propovijedali. Pa kako smo propovijedali, govori čovječe, nismo nikoga ni dotakli, ni smo riječi rekli. Kaže Franjo njima, braćo moja, propovijedati se može čak i riječima. A mi ne znamo drugčije. U nas samo riječi propovijedaju. Zamislite koja je divota vidjeti 20 fratara kad prošetaju ima. Nema ja ništa govoriti. To će do šansa života. To je propovijed. Evo takvi bismo mi kršćani u svijetu trebali biti. Propovijedati bez riječi, prisutnošću. I onda je Krist u nama. E sad ima jedan detalj koji je ovdje možda važno razjasniti. Dakle, kaže Alberto Maggi, zbog činjenice da se spominje kamenovanje, potrebno je razjasniti židovske običaje.
Kamenovanje upućuje na to da se ova žena nalazi u prvoj fazi ženidbe. Naime, u Izraelu se sklapanje ženidbe odvijalo u dvije faze. Prva, kada je djevojka imala 12 godina, a mladić 18. Zvala se zaručništvo, a godinu dana kasnije odvijala se druga faza, vjenčanje i zajednički život. Ukoliko je žena počinila preljub u prvoj fazi, u fazi zaručništva, tada je bila kamenovana. Ako je to učinila u drugoj fazi, tada je bila zadavljena. Jer traže kamenovanje za ovu djevojku, još bolje djevojčicu, znači da ona ima između 12 i 13 godina. U ponovljenom zakonu 22, 23, 24 kaže: ako mladu djevicu zaručenu za nekoga u gradu sretne drugi čovjek i s njom legne, oboje ih dovedite vratima toga grada pa ih kamenjem zasipljite dok ne umru. Djevojku zato što nije zvala upomoć u gradu, a čovjeka zato što je oskvrnuo ženu bližnjeg svoga, tako ćeš iskorijeniti zlo iz svoje sredine. Kako se Isus ponaša? Mi bi rekli, ignoriraj. Ko da nije njegov posao? Oni ga pitaju, on o svom poslu. Znači, Isus sjedi i poučava. Znači, poučava nešto jako važno. Ovi upadaju i prekidaju ga. Što nam to govori? To nam samo govori koje je njihovo mišljenje o Isusu. Niti ga oni cijene, niti ga poštuju, niti je briga šta on uopće govori. I oni mu se obraćaju sa učitelju. To mora da je bilo nabijeno ironijom. Ma posprdno je bilo, ono, učitelj. Isus se sagiba i piše prstom i ne odgovara. Dakle, ovo je jedino mjesto u Svetom pismu na kojemu se kaže da je Isus nešto pisao. Jer mi znamo da Isus ništa nije napisao. I sad pogledajte, zašto? Kad mi sad pokušamo prevesti taj nauk u naše vrijeme. Dakle, netko je došao do nekih spoznaja, do nekih istina, do nekih otkrivenja i tako dalje. I što on radi? On kreće poučavati. Pa drži predavanja. Pa drži, predaje kao profesor na fakultetu, pa u našem ovom smislu duhovnom drži seminare. Oda, odaju po cijelom svijetu i drže seminare. I onda šta nakon toga? Prođu godine poučavanja i svega toga skupa i onda kaže, ma vidi, znaš šta bilo bi najpametnije da ja napišem knjigu. Zašto? Pa zato što nema teorije da ja za svog života poučim toliko ja želim. I onda napiše knjigu i sve to svoje znanje prenese u tu knjigu i onda ta knjiga drži tu taj nauk i tu pouku i nakon njegove smrti. A Isus to nije napravio. Pa zašto Isus to nije napravio? Postavlja nam se pitanje, je li Isus želio prenijeti znanje? Možda on nije uopće želio prenijeti znanje. Jer ako je želio prenijeti znanje, pa valjda bi napisao neku knjigu. Ono, da nešto ostane iza. I onda nam to malo baca na neku sumnju, dakle, što Isus želio? Ali u biti što mi vidimo? Mi vidimo da on jest želio prenijeti znanje. Zašto? Pa da nije, ne bi 3 godine poučavao. I njegovi su zapisali ono što je on govorio i ta riječ koju su oni zapisali je došla do nas i mi smo je sad upravo čitali. Dakle, on jest želio prenijeti i znanje, ali ne samo znanje. On je želio nešto drugo. I na to drugo je stavio naglasak i zato nije pisao. Što je želio? On je želio prenijeti odnos. I mi znamo da je njegova evangelizacija gotovo uvijek bila oči u oči. Pa i u ovom slučaju sada. Zar ne ostade on sam sa ovom preljubnicom? I riječi koje izgovara njoj su bile odnos. Zar njegov pogled kad se ustao i zaokružio pogledom po onima koji ga optuživaju i žele mu da bude sudac, nije bio isto tako odnos u koji oni nisu željeli ući, ali im ga on nudio. Dakle, Isus je trajno želio odnos. Ono što on ima s ocem, on je to želio prenijeti nama. Da mi imamo odnos s njim i jednako tako s ocem. I jasno mu je da mi to ne možemo. I što onda čini? Šalje nam, brate, Duha Svetoga. I kaže, u njemu možete. I zato nam je Duh Sveti važan. Zato ga trebamo pit ko pijančine. U što kraćem vremenu, što veću količinu Duha Svetog.
Jer bez njega ne možemo. Ne možemo ga pijuckati. Ko popodnevnu kavu ili jutarnji čaj. Nego treba se uliti. Daj litru i pol. Daj turu manira za sve. Duh nam treba u cisternama. Dakle, Isus je ljude gledao. On ih je dodirivao. On ih je uzimao za ruke. On ih je podizao. On je polagao ruke na njih. On je činio sve da bude u kontaktu osobno. Osobnom kontaktu. I taj osobni kontakt je ključ za razumijevanje njegovog poslanja. I taj osobni kontakt je ključ naše vjere. I taj osobni kontakt je pitanje da li ja prihvaćam Isusa kao Kiriosa, kao gospodina. Je li on moj osobni spasitelj? Jesam li ja njega prihvatio kao svoga gospodina koji je mene spasio, koji je za mene otišao na križ? Ne za svetog Franju, nego za mene. Naravno, i za svetog Franja. Ali kužite, bit je da ja uđem u osobni odnos s Kristom. Ovdje u ovom evanđelju, kao što smo rekli, mi znamo da se radi o zamci. Jer evanđelist kaže, to govorahu samo da ga iskušaju. Kaže Alberto, za koga se upotrebljava glagol iskušati? Upotrebljava se za đava. Ispada da su ovi pravovjerni branitelji zakona upravo u službi đavla. I nastavlja evanđelist, dakle, to govorahu samo da ga iskušaju, pa da ga mogu optužiti. I sad kaže Alberto, nije li strašan ovaj Lukin komentar? Religiozne vlasti djeluju kao đavao. A tko je đavao? Onaj koji iskušava, onaj koji optužuje, đavao je neprestani tužitelj naše braće pred licem očevim. I sad gledajte, mi možemo reći, a dobro, Bogu hvala, ja sam izuzet od toga. A jesam? Jesam li i ja u opasnosti? Isto je kao što su bili ovi židovi koji su došli Isusa iskušati, da pod krinkom obrane zakona, pod krinkom obrane vjere, danas u ovom svijetu u kojem mi živimo, ne budemo u službi đavla. I kako vidimo, realno je to moguće. I zato što nam je činiti? Slijediti Isusov primjer. Što Isus radi? Isus se sagne i stane prstom pisati po tlu. Ova Isusova šutnja je puna simbolike i puna je govora. I puna je, još više je puna tih gesta koje on čini i koje nam govore puno više nego riječi. Jel, dakle, ovdje Isus propovijeda onom Franjinom metodom. To je Franjo od njega naučio. Znate, nije to Franjo izmislio. On je to od Isusa naučio. Isus ovdje šuti i propovijeda. To je divota. E sad, o pitanje se nameće to trajno egzegete kroz čitavu povijest postavljaju pitanje šta je to Isus pisao. Niko ne zna šta je pisao. Dakle, jedini put u životu da je nešto pisao i niko ne zna šta je pisao. I onda zaključuju dvije stvari. Jedna je, u proroku Jeremije 17.13 kaže, o Jahve, nado Izraela, svi koji te ostave postidjet će se, koji se odmednu od tebe bit će u prah upisani, jer ostaviše izvor žive vode. I naslanjajući se na ovo, drugi egzegete kažu da je Isus vjerojatno pisao njihove grijehe. Ali naravno mi nemamo za to potvrdu u evanđelju, ali su svi teolozi kroz povijest došli do toga. Ali pokušajmo malo vidjeti ove geste što nam one govore. Prva gesta. Svi stoje na nogama, osim grešnice. Ona je bačena na tlo. Koja nije svojom voljom na tlu, nego je bačena na tlo. I oni Isusu postavljaju pitanje, a on se saginje i počinje pisati po tlu. Oni su sinovi zakona i hoće do kraja biti vjerni. A Isus nema ništa protiv zakona i poučava ih kakav zakon doista jest ili kakav bi zapravo trebao biti. I on se spušta na tlo do grešnice i tim činom govori kako je Bog za svakog čovjeka bez iznimke. Bog se prigiba k tebi. Bog se prigiba k tvojoj patnji. Bog tebi prilazi.
Bog tebe briše suze. Bog tebe traži. On te daje ruku. On te podiže. On te oslobađa. On te ozdravlja. A ti si na podu. U prašini si i ne možeš ništa. Ali Isus može. I zato se nemoj bojati dopustiti mu da te dotakne. Nemoj se bojati kad se Bog u svojoj veličini spusti u prašinu do tebe. Jer to čini jer te ljubi. I uvijek je nebo ono koje ima prvu inicijativu. Sjetite se, tko traži? Adam Boga ili Bog Adama? Bog Adama traži i kaže, Adame, gdje si? Kad nemojmo biti kao Adam i sakriti se, nego dopustimo da Bog vidi našu golotinju. Jer on ne vidi ono što mi vidimo. On vidi ranjenu dušu koju hoće ozdraviti. A đavo nam ulijeva stid, sram, ne možeš ti, nisi dostojan, kako ćeš, osudit će te, neće ti. Nemojmo pasti u tu zamku. Bog se uvijek prigiba k našoj patnji, ulazi u našu prašinu i hoće nas izliječiti. I dok oni misle da je zakon privilegija odabranih i da ćeš primiti od zakona samo ako ga slijepo vršiš, Isus kaže, potrebno je vršiti zakon i biti mu vjeran, ali zakon je puno više od toga kako vi vidite zakon. I zakon je najprije ljubav, a tek onda zapovijed. Kad ti doživiš ljubav, onda ti zapovijed nije teret nego radost. I zato Isus ljubavlju prilazi. I najprije ti ljubav daje. I onda ti zapovijed postaje radost. Ona nije problem. Onda ti činiš iz ljubavi. Jer si osjetio kako si ljubljen. I sad ti to više nije nikakav teret. Što nama kršćanima pokušavaju predbaciti? Vi ništa ne smijete, čovječe. Ništa vi ne smijete. Sve vam je zabranjeno. Imate 10 zapovijedi, stavili su vas u neki kalup, u neke okvire, stakleno zvono i vi ništa ne smijete. Pa dajte malo, oslobodite se, razbij to, čovječe. Šta imaš ti? Koji Bog? Kako vam on to okvire stavlja? A u biti šta Bog radi? Bog te štiti. I ništa ti ne zabranjuje. Daje ti potpunu slobodu. I taj zakon koji stavlja je zakon ljubavi, a ne tereta. I zato hoće da iskusiš ljubav, kako bi ti zakon postao radost. I to vam je ono, znate, kada Augustin kaže, ljubi i radi što hoćeš. Druga gesta. Isus piše prstom. Prisjetite se kako Michelangelo je naslikao stvaranje čovjeka. Dodiruje se prst Božji i prst čovjekov, jel tako? I događa se stvaranje. Dakle, ovaj prst je pun simbolike da Isus upravo prstom piše, mi znamo u narodu reći, to je prst Božji. Taj prst je važan po još jednoj stvari, a to je Levitski zakonik. Dakle, u Levitskom zakoniku, kad bi se nekoga okrivilo za nešto, onda su trebala biti dva svjedoka koji su prstom upirali u okrivljenika. I zato je taj prst isto tako važan. E, sad, zašto je on važan? On je važan za nas. Jer šta Isus konačno hoće nama sa ovom gestom reći? Pa daj više okreni taj prst na sebe, čovječe. Prestani ga više upućivati u drugoga, a ti si gori 10 puta u njemu. Nego okreni taj prst prema sebi. Zašto je to važno? Ma nije Isusu do toga da slomi tvoj ponos. Da tebe učini manje vrijednim. Da ti kaže da ti ne znaš ništa. Nije njemu uopće do toga. Jer te previše voli. Nego što on hoće? Ne možete, brate i sestro, spasiti ako taj prst ne okreneš prema sebi. Ne može. Želi, ali ne može. I zato hoće, zato traži. Daj, okreni taj prst. Pogledaj u svoje srce. Vidi što se u njemu skriva. I dopusti mi da te spasi. Dopusti mi. On je Bog. Ali je stavio zakon slobode. I ako mu ti ne daš, ma neće. Ne, misli neće. Hoće, ali ne može. Znači, u našoj ruci je to hoćemo li prihvatiti Isusa ili ne. A prihvaćamo ga tako da pogledamo svoje srce.
Treća gesta. Isus piše na pjesku i tu ima puno simbolike. Zašto? Što se dogodi kad vjetar zapuše? Nema više teksta. Šta si pisao, napisao si, gotovo, je li tako? Nestalo. Šta vam ovo govori? Eto, tako Bog postupa sa grijesima. Tako Bog postupa sa našim grijesima. Oni su kao slova upisana u pjesku. I dođe vjetar Božji, Duh Sveti, i otpuše to sve. I nema, nestalo. To Bog čini s našim grijesima u sakramentu ispovjedi. Nestaju. I zato ova slika govori upravo o tome. Ova slika nam donosi već sada, u ovom trenutku, nam donosi istinu križa. I zato nije slučajno da je nju crkva stavila u sredini korizme. Baš zato da nam pokaže kolika je ljubav s križa. I da nas pozove na pokajanje, na ispovjed i na brisanje naših grijeha. Jer to Isus čini iz križa. I evo, konačno, šta je Isus pisao. Naravno, ovo donosi Marija Valtorta i to nikoga ne obvezuje vjerovati, ali naslanjajući se na to da su mnoge egzegete upravo to govorili, onda sam zato smatrao da bi bilo zgodno da čujemo šta je to Isus pisao. Lihvar, lažac, sin bez poštovanja, preljubnik, ubojica, oskvrnitelj zakona, lupež, bludnik, nasilni prisvajač, nedostojan muž i otac, psovač, odmetnik od Boga, vjerolomnik. I na njihovo inzistiranje Isus ustaje. Uspravlja se. I ono što je meni došlo ovdje, eto tu Vivijana sjedi, petak, jeste da ovo ustajanje anticipira uskrsnuće. Jer sad pokušajte se uživiti tu scenu. Svi stoje, bludnica je dole, Isus se spušta na nje i oni inzistiraju. I on se ustaje. I kaže, uspravlja se. Znači, to mora biti toliko veličanstveno. To mora biti toliko dominantno. To mora biti toliko snažno da su oni protrnili. Da su se smrzli doslovno. Isus pokazuje tko ima vlast. Isus pokazuje tko je autoritet. Isus pokazuje tko je zakon. On jest zakon. U Levitskom zakoniku 20.10 kaže, ako čovjek koji počini preljub sa ženom svoga susjeda, neka se kazni smrću, pazite, i preljubnik i preljubnica. A gdje je muškarac? Zakon je vrlo jasan. I žena i muškarac koji je uhvaćen u preljubu trebaju doživjeti istu sudbinu. Nisu oni mogli nju uhvati sam. Dakle, ako su je uhvatili u činu, onda je s nekim bila u tom činu. Di je taj? Kako vam se zove? Buzdo. Di je Buzdo? Ovo nam otkriva da je ovo bila klopka. Drugo, moguće je da je Buzda među njima. Tko zna koliko je njih bilo s njom? Mi to ne znamo. I dakle, šta je moguće? Moguće je da osim toga što su oni željeli Isusa uhvatiti i osuditi ga po zakonu, jer ga krši, moguće je da su željeli ubiti tu ženu. Zašto? Pa čovječe, da ne prokaže imene. Počne li žena govoriti, ajme ti ga svima. Znači, smakni. Ali evo, naišli su dakle na jednoga na kojega nisu očekivali da će naići. Vratite onu scenu. On je ustao, uspravio se i govori. Tko je od vas bez grijeha, neka prvi baci kamen. I saginje se ponovno i nastavlja pisati. Ali taj trenutak kad se on ustao u svojoj slavi i veličini, on je zaokružio pogledom po svakome. I sigurno je svakome u njihovom srcu želio uputiti pitanje. Želio mu je reći,
Vrati se u odnos s Bogom. Preispitaj kakav je tvoj odnos s Bogom. Gdje si ti zabludio, sine? Gdje si ti otišao u svom krivovjerju? A hoćeš reći da si pravovjeran. Zamisli sa njih. Oni su se osjetili, su se odskenirani. Ono, wow, čovječe. Ovaj čita srce. Uvi sve zna onova. Pa ne možeš ovome ništa sakriti. Uvi vidi mene da sam preljubnik, vidi da sam bludnik, vidi da sam, šta je ono sve nabraja, lihvar, sve vidi čovječe. Šta ćemo napraviti? To mora da je se drama odvijala u njihovim srcima. I onda šta? Pa nema druge čovječe, treba ovoga ubiti. I onda povlačenje i smišljanje kako ga ubiti. Šta napraviti da ovoga ubijemo? Ja sam slušao neke ljude koji govore, ja se bojim doći pred oca Branka. Ja moram, zašto? Što ja znam, čovječe, nekako mi se čini da me on skenira, ono, samo me pogleda ovako, sve čita. Oni su se tako osjećali, odskenirani. Pred rengenom koji čita srce, sve vidi, nema tajni. Ali zašto to radi? Ma ne radi zato da odeš od njega, nego radi zato da te privuče, da te ozdravi. I zamislite sad scenu. Zamislite da je samo jedan od njih uzeo onaj kamen, bacio ga i ostao. Šta bi se napravio? Bi li on čuo iste riječi koje je čula i grešnica? Ma sigurno da bi. Pa njega bi se izliječio isto kao i desnog razbojnika. Još danas ćeš biti sa mnom u raju. A kako je moguće? Kako je moguće da su ta srca toliko tvrda? Da ni jedan ni najmanji, od najstarijih do najmlađih, kaže ovdje evanđelje, svi baciše kamen i odošli. Pa kako je moguće da niko nije shvatio ko stoji pred njima? Možda je buzdo prvi od svih. I to je strašno. To je prestrašno. Ali to je moguće da se nama dogodi. I to je još strašnije. Još je strašnije to da ja mogu držati taj kamen u ruci i da ga mogu samo odbaciti i u suprotnom smjeru od Isusa. I što Isus piše kad se ponovno sagrao? Dok je ta drama se odvijala, dok su oni odlazili. Farizeji, otrovnice, grobovi puni truleži, lažljivci, izdajice, neprijatelji Božiji, pogrditelji njegove riječi. Kako prevladati tu situaciju farizeja u sebi? I zašto ni jedan od njih nije uspio ostati? Razlog je taj što je njihov prst i dalje je bio uprt u bludnicu. I oni su vidjeli grešnicu i nisu se usudili okrenuti taj prst prema sebi i reći, ja sam taj. I ne samo da sam taj, nego sam gori. I onda odaše. A Isus plače. Plače nad Jeruzalemom kao nad nama večeras. Plače. Jer mu ne dopuštamo da nas ozdravi. Osta sam Isus i žena koja stajaše u sredini. Isus se uspravi i reče joj, ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? Ona reče, nitko, gospodine. Reče joj Isus, ni ja te ne osuđujem. Idi i od sada više nemoj griješiti. Ova rečenica je rečenica učitelja, a ne suca. Samo je treba znati čitati. I ona nam dolazi upravo u korizmeno vrijeme da pokaže kolika je snaga oprosta s križa. A oprost križa je apsolutan, potpun i bezuvjetan. Ništa Isus od tebe ne traži. Samo da okreneš prst i kažeš oprosti Isus. I sad zapazite još jedan detalj. Oni Isusa oslovljavaju sa učitelju. A kako mu je žena rekla? Gospodine. Ona mu je rekla Kirios. Druga stvar, mi ovdje ne znamo je li se žena uopće pokajala. Niti je to Isus tražio od nje. Što je Isus rekao?
ni ja te ne osuđujem, idi i od sada više nemoj griješiti. Dakle, Isus joj nije rekao, oprošteni su ti grijesi, jer mi ne znamo je li se žena pokajala, ali što joj Isus daje? Isus joj daje uputu. Kako ćeš živjeti od sada da bi došla do pokajanja, do spasenja, do mene? Moguće je da je ova žena u tom trenutku bila oslobođena i da je ponovno pala u grijeh i izgubila spasenje. Moguće. Mi ne znamo što se s njom dogodilo. Kad spoznaš svoj grijeh, kad priznaš grijeh, kad primiš oproštenje, imaš uputu od sada nemoj više griješiti. Dakle, vrati se u svoje okruženje i živi novi, promijenjeni život. Fra Petar Ljubičić je donio jedan primjer, to ću vam pročitati za kraj. Jedan od najvećih krvnika za vrijeme Francuske revolucije zakleo se da u njegovu kuću ne smije nikada pristupiti svećenik. Ako bi kada to svećenik pokušao, on bi ga ubio. Bio je vrlo ljut na svećenike. Međutim, kao i svakome, tako i ovome krvniku i nevjerniku približio se posljednji trenutak. Ležao je na smrtnoj postelji. Netko je svećeniku javio da je on nasmrt bolestan. Svećenik je odmah požurio u njegovu kuću da mu pokuša pomoći i tako spasi dušu, da ga ispovjedi, odriješi od grijeha i podijeli ostale sakramente. Kad je svećenik povirio na vrata njegove sobe, bolesnik poviče: "Što, svećenik, dajte mi samo krst da ga ubijem." Nitko mu nije dao oružje, a sam se nije mogao dignuti. Ipak, onako obijesan, ispruži svoju šaku prema svećeniku i reče: "Vidiš li ovu moju šaku? S njom sam ja 12 takvih zadavio." Svećenik mu blago i umiljato odgovori: "Varaš se, dragi brate. Nisi ti zadavio 12, nego 11. 12 sam bio ja. Nisam umro. Bog me je ostavio živa da mogu spasiti tebe od pakla. I ja sam došao da ti oprostim i da ti Bog oprosti." Potom svećenik odgrne svoje odijelo i pokaže mu brazgotine ispod vrata. "Evo vidi, to su tragovi tvoje šake. Nemoj nikada zaboraviti, Bog je ljubav i samo milosrđe." Bolesnik je ostao bez riječi i daha. Milost Božja ga je takla. Priznao je sve svoje grijehe, pomirio se s Bogom i umro je na svećenikovim rukama. O, kako je velika Božja ljubav.